Lino, Doji, Doji Čača. Čovjek. Mago Diu Mago 2003. godine. Sjećam se one utakmice protiv Argentine koju smo izgubili. I svi smo bili pokisnuti, a onda je krenula furija i to je bila prva medalja. Je li tako, dragi Lino? Reci ti dio te tvoje karijere s ovim momcima i onim prethodnim generacijama. Ne sumnjam da su vam obilježili ne samo karijeru, nego cijeli život. Evo, dragi, drage Zagrepčanke i Zagrepčani, dragi prijatelji, ponosan sam da sam sa strašću i neizmjernom ljubavi vodio našu reprezentaciju. Zahvalan sam svim generacijama i ovoj reprezentaciji koja je pokazala mentalnu jakost koja je za nas iznimno važno. I zato sam rekao i stojim za toga. Radujem se da ovdje vidim puno djece, puno mladeži i zato govorim beskrajno, roditelji, volite svoju djecu i pomognite im kad je teško. A djecu jednako tako molim da beskrajno zahvalnost, u znak zahvalnosti prema svojim roditeljima, kažete svojim roditeljima vječno hvala ti. I nema toga koji će nam uzeti obitelj. Obitelj je koljevka života. To je sve. Ovi naši dečki, to su heroji. Oni su pokazali kad je najteže kako se bori za svoju domovinu, kako se bori za rukomet. I ponosan sam na njih. I još nešto sam vam htio reći. Da, dobili smo državu, ali imamo sve manje djece, sve manje ljudi. Ima i lijek za to. Moramo znati da politika to nije borba za moć i vlast, nego to je umijeće i vještina pomirenja ljudi, traženje kompromisa i nedjeljenja ljudi, neovisno ko su to, koje su nacionalnosti, koje su vjere, koje su ideologije i koje se... To su ljudi koje treba poštivati i nama treba zajedništvo kojega nemamo, ali ga trebamo svaki dan, svaki dan. Ne treba nam ništa na kraju. Samo vam to želim reći. Da u ovoj zemlji, da bi bilo spasa, da bismo opet išli u budućnost, treba se samo poštivati univerzalne vrijednosti. A to je istina, pravednost i ljubav. To je to, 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 to je to.